Želio bih iskoristiti ovu priliku da uputim riječi pohvale za televiziju Tuzlanskog kantona koja je već 20 godina prisutna kako na području kantona, tako i na području općine Doboj Istok, koja omogućuje našim građanima, odnosno građanima općine Doboj Istok, da pravovremeno dođu do određenih informacija. Posebno bih se želio zahvaliti saradniku televizije Tuzlanskog kantona, gospodinu Fahrdinu Kurtoviću, koji je često prisutan na našim prostorima i koji svojim objektivom prati dešavanja na našoj općini. I ujedno bih želio da iskoristim ovu priliku da televiziji Tuzlanskog kantona i svim njenim uposlenicima čestitam 20. rođendan i želim im da im u narednom periodu njihov rad bude još uspješniji. Ono što ja očekujem kao općinski načelnik je da televizija Tuzlanskog kantona možda malo više pažnje posveti praćenju privrednim dešavanjima kako na našoj općini, tako i na području Tuzlanskog kantona. Još jednom, želim vam puno uspješnog rada, zdravlja,